U nedjelju, 3. listopada 1847. godine, više od 2000 ljudi u Ocotlanu u Meksiku vidjelo je jasnu sliku raspetoga Krista koja se pojavila na nebu i bila vidljiva više od pola sata. Nadbiskupija toga okruga priznala je fenomen 1911. godine koji je postao poznat kao Ocotlansko čudo, a zbilo se dan prije nego je u potresu stradalo 40 ljudi, te je grad Jalisco bio teško oštećen. Prije svete mise na groblju u kapelici bezgrešnog začeća, kako prenosi katolička novinska agencija, dva su se bijela oblaka spojila na sjeverozapadnom dijelu neba gdje se ukazala Kristova slika. Prisutni iz obližnjih mjesta su bili duboko potreseni i potaknuti na čin kajanja, moleći Gospodine smiluj se. To ukazanje Isusa Krista nazvano je Gospodinom milosrđa, a u njegovu čast je 1875. godine posvećena nova župska crkva. Događaju su svjedočili među ostalim mjesni župnik i gradonačelnik, te su obojca poslala pisma svojim poglavarima o tome što se zbilo. Nakon čuda je uz 30 svjedoka napravljen i zapis događaja. Godine 1911. je tadašnji nadbiskup potpisao dokument kojim je potvrdio ukazanje Isusa Krista u Ocotlanu. Moramo priznati povijesnu činjenicu, savršeno dokazanu, ukazanja blažene slike Isusa Krista raspetoga i da to nije moglo biti rezultat halucinacije ili prevare, budući da se dogodilo usred dana na očigled više od 2000 ljudi, napisao je nadbiskup. Također je ustvrdio da se Gospodin milosrđa nikada neće zaboraviti, te da se vjernice trebaju okupljati na molitvu, pročistivši svoje savjesti svetim sakramentima pokore i pričesti, te svečano prisegnuši u prisutnosti Božjoj za sebe i za svoje potomke, da će iz godine u godinu slaviti tu godišnjicu 3. listopada. Nakon odobrenja i usklađivanja s napucima mjesnog nadbiskupa, 1912. godine je započelo javno slavlje u čast Gospodina milosrđa. Proslava danas traje 13 dana, od 20. rujna do 3. listopada. Sveti Ivan Pavao II. Je 1997. godine narodu Ocotlana poslao svoj apostolski blagoslov povodom 150. godišnjice čudesnog ukazanja.